Kad ste stigli? Jutro. Joj, gdje će to? Nisam vas ja vidio, mi smo gore do noći na pijetu. Snimaj sada! Yes. Uvijek grome u Paranske dolove, ne u plaću, pobit ćeš mi braću. Bilo mi je, ne čujem ja njega. U Vrpraću gdje su Pavlovići, liče gara da bi mogla ići. U Vrpraću gdje su Pavlovići,